Kako nastaje polarna svjetlost? Zemlja, naš dom, ubraja se u stjenovite planete. To znači da je čvrsta, a ne plinovita. Upravo stojite ili možda sjedite na zemljinoj površini, odnosno na njezinoj kori. Da, kori, a kora je gornji sloj zemljine kugle. Ispod kore nalazi se plašt. Ispod plašta vanjska je jezgra, a ispod nje unutarnja. Zemljina jezgra sastoji se od metala, željeza i nikla. Unutarnja jezgra je kruta, a vanjska tekuća. To je bitno zato što baš zbog toga tekućeg dijela jezgre nastaje zemljino magnetsko polje. Zemljinu kuglu omata plinoviti omotač koji zovemo atmosfera. Atmosfera je zemljin omotač koji se sastoji od raznih plinova i postoji zato što je zemljina gravitacija dovoljno jaka da te plinove veže uz sebe. Jedan od tih plinova je kisik, koji nam je neophodan za život. Ali vjerovali ili ne, većinski udio tih plinova ne čini kisik, nego dušik. Atmosfera se sastoji od nekoliko slojeva. Onaj u kojem živimo, u kojem voze putnički avioni, u kojem nastaju oblaci i kiša, naziva se troposfera i proteže se otprilike 10 km iznad Zemlje. Nakon njega dolazi stratosfera u kojoj se nalazi ozonski omotač. Nakon njega dolaze mezosfera i termosfera, te potom egzosfera. U tim visokim slojevima atmosfere izgaraju meteori, stvara se polarna svjetlost i u njima oko Zemlje kruže sateliti. Atmosfera je inače jako bitna za nas zato što nas štiti od štetnog zračenja iz svemira koje bi nam inače moglo nauditi i spriječiti život na Zemlji. I atmosfera ima svoj štit. Njezin štit je zemljino magnetsko polje. Sjećate se one vanjske zemljine jezgre o kojoj smo malo prije govorili? One koja se sastoji od željeza i nikla i tekuća je. Pa zbog toga što ti metali struje kroz taj tekući dio jezgre stvara se magnetsko polje. Zemlja je kao neki štapičasti magnet koji ima južni i sjeverni pol. A to znači da magnetske silnice idu ovako i pravi su zemljin štit. Naime, nabijene čestice koje dođu do Zemlje i koje bi bile štetne i za atmosferu i za nas, ne mogu probiti kroz te magnetske silnice. To je zato što se takve čestice mogu gibati samo uzduž silnica i to kružeći oko njih. A to pak znači da se takve čestice koje bi za atmosferu i za nas mogle biti štetne, ne mogu probiti kroz magnetsko polje Zemlje, ali mogu proputovati uzduž silnica do zemljinih polova. I kada dođu do polova, sudaraju se s kisikom i dušikom u atmosferi i stvaraju spektakularnu zelenu, a katkad i crvenu svjetlost koju nazivamo polarna svjetlost ili aurora. Da, polarna svjetlost stvara se i oko sjevernoga i oko južnoga zemaljskog pola. Ako nastaje na sjevernome polu, nazivamo je aurora borealis, a ako nastaje na južnom, onda je aurora australis. No otkuda takve čestice uopće dolaze? Pa sa Sunca, nama najbliže zvijezde. Kako čestice od Sunca dolaze do Zemlje, odnosno njezina magnetskog polja, tako svoje putovanje nastavljaju duž silnica prema zemljinim polovima i oko njih stvaraju čarobnu polarnu svjetlost.